Priopćenjem za javnost oglasio se i osječki HSP, a u povodu pitanja vijećnika Jaroslava Pecnika sa posljednje sjednice gradskog vijeća o mogućem vraćanju komunističkih spomenika u javni prostor grada Osijeka. Kako stoji u priopćenju, na ovo pitanje gradonačelnik Osijeka Ivica Vrkić odgovorio da će izvršiti provjeru gdje se nalaze spomenici komunističkog režima i učiniti sve što se može da se ti spomenici komunističkog režima vrate u javni prostor grada Osijeka. Polazeći od toga da je Republika Hrvatska odnedavno članica Europske unije i da baštini kriterije uljuđenog zapadnog svijeta koji osuđuje svaki oblik komunističkih totalitarizama, da je 25. siječnja 2006. godine Vijeće Europe donijelo deklaraciju o osudi komunističkih zločina, da je tu istu deklaraciju 30. lipnja iste godine prihvatio i potvrdio Hrvatski sabor, nametanje teme povratka komunističkih spomenika u javni prostor grada Osijeka čini se u najmanju ruku neukusnom provokativnom šalom, a time i omalovažavanje rada gradskog vijeća. U priopćenju stoji i da u gradu u kojem su građani opterećeni egzistencijalnim problemima, raznoraznim nametima, u gradu gdje se još popravljaju štete od razaranja u ratu koji je protiv nas vođen pod simbolom komunističke petokrake, jedan vijećnik, predstavnik stranke rada na prvoj radnoj sjednici gradskog vijeća, nije imao konstruktivan prijedlog o zapošljavanju, poboljšanju gospodarskih prilika i života građana, već je istakao svoju zabrinutost ili zainteresirano za vraćanje spomenika crvenoj petokraki, od koje se 20 godina pokušavamo oporaviti. U HSP-u stoga ne znaju što je čudnije, pitanje vijećnika ili odgovor gradonačelnika. I jedno i drugo stoji nadalje u priopćenju, predstavlja pokušaj da se resetira zločin komunističke prošlosti, koji oni nazivaju antifašizmom. Uvjereni smo da velikoj većini Osjećana ovo pitanje nije od nikakve važnosti i da bi svojim radom u vijećnici trebali omogućiti bolju, sigurniju i kvalitetniju budućnost građanima Osijeka. U priopćenju koje potpisuje predsjednik HSP-a podružnice Osijek Drago Marković stoji i kako se nadaju da vijećnici ovaj prijedlog, kada dođe na red u gradskom vijeću, neće prihvatiti.